Nakon projekta Bubanj sve lakše podnosi Reci da prijateljstvu, koji se vrlo uspješno provodio u zagrebačkim osnovnim školama, Boris Prljević je ove školske godine počeo bubnjati s učenicima Centra za odgoj i obrazovanje Slava Raškaj. Moj pristup je cjelovit u tom smislu, tako da samo bavljanje tom glazbom i sama mogućnost njihova da percipiraju zvuk na bilo koji način je za njih jako važna, jer to je kao kada bismo mi mogli samo dva put tjedno, recimo po sat vremena hodat, ili samo dva put po sat vremena vidjet. To bi bilo jako značajno za nekog ko uopće ne vidi ili ne može hodati, taj bi dao sve vjerojatno za takvu mogućnost. U tom smislu je i bubnjanje njima važno. Za djecu oštećenog sluha bubnjanje je istodobno rehabilitacija i prilika za uključivanje u društvo, svijet zvukova koji ih okružuje. Osobe koje ne čuju onako kako su mene svjedočile, zvuk percipiraju tijelom i to najviše nogama. Od nogu pa onda dalje. I onda sam ja skužio da bi džembe bio jako, jako interesantan za njih, jer se on u sjedećoj poziciji upravo drži između nogu i sam džembe, sam taj bubanj pojačava vibracije koje on prima iz okolice. Dakle, pomaže im da percipiraju zvuk i da uopće budu u tom zvučnom svijetu. Bubnjanjem su ova djeca okupirana u slobodno vrijeme. Osim što im je korisno kao psihosocijalna rehabilitacija, zabavlja ih i neizmjerno veseli. Da tam cjevano ide u sedmi razred. Jako volim muziku. Čekam Božić spor Milebe, ja tu bubanje. Ja se zovem Ljiljan. Idem u šesti razred. Volim bubanj. Zašto? Čujem i osjećam bubanj. Ja se zovem Rosana. Ja živim u domu. Tu spavam. Svaki petak idem doma u Čakovec. Ja jako volim bubnjanje. Ovim bubnjarima svaka prilika za nastup osnažuje samopouzdanje i njihove sposobnosti. Djeca sa oštećenjem sluha imaju jako, jako dobro čuju nisku frekvenciju i onda na ritam izuzetno dobro reagiraju. Dakle, vi s njima radite razne vježbe, ritamske, tu su i govorne vježbe isto uključene. Razni u oblici body percussiona, govor tijela, kroz koji se isto izražavamo kroz ritam. Osim za reprodukciju zvuka, bubanj djeluje i kao prijamnik i pojačivač zvukova iz okoline, pa bi se mogao nazvati zamjenskim uhom. Bubnjanje je dobro zato jer se radi baš o djeci koja su gluha i nagluha i samom tom vještinom bubnjanja stječu zapravo dobre vibracije, dobar ritam, što je potrebno i dobra motivacija i za daljnji razvoj govora. Ovi bubnjari nemaju profesionalne instrumente, već plastične poluigračke. Dovoljne su za povremenu zabavu, ali ni približno dobre rezonancije kao pravi drveni afrički bubnjevi koji stoje više od 2000 kuna svaki. Program će se nastaviti, ali s kvalitetnijim instrumentima i rezultat bi bio bolji.